Udruženje poljoprivrednika Zelena panorama iz Kiseljaka organiziralo je edukativni seminar s fokusom na razvoj poljoprivrede i uzgoj i proizvodnju jagodičastog i bobičastog voća. Naglasak je ove večeri je stavljen upravo na proizvodnju, uzgoj i proizvodnju ovoga maline i ono što sve podrazumijeva ta proizvodnja. Ono što je općina Kiseljak kao potporu poljoprivrednim proizvođačima općine Kiseljak, posebno malinarima, ono što smo i rekli i obećali ove prošle godine da ćemo izgraditi hladnjaču, ona je duše kapaciteta 500 tona sa mogućnošću širenja. Danas smo to učinili, dali smo joj zakup belgijskoj tvrtci Crops and Partners. Poljoprivreda je jedina alternativa onima koji ne mogu naći posao. Međutim, problem leži u činjenici da nedostaje financija, ali i manjka edukacije. Unaprijedit ćemo stanje poljoprivrede na način da ćemo inicirati određene aktivnosti, razvojne projekte kad je u pitanju i povećanje kapaciteta poljoprivrede. Zatim imamo određene programe u smislu jačanja kapaciteta njihovih postojećih, zapošljavanje mladih u ruralnom području, mladih ljudi koji žele da se bave ovom djelatnošću. Uspostavit ćemo i saradnju sa određenim međunarodnim organizacijama i institucijama koje djeluju u Bosni i Hercegovini. Kao veliku prednost Srednjobosanske županije investitori ističu čisto i nezagađeno tlo. Želim samo da kažem da općina Kiseljak ima velike resurse, prije svega vrijednog čovjeka, drugo ima djevičanski čisto zemljište, treće interes za poljoprivredom u čemu svjedočili smo evo večeras. Razvoj poljoprivrede posljednjih nekoliko godina je više nego očigledan. Krajnji cilj ovakvih edukativnih seminara jeste vratiti poljoprivrednu proizvodnju u nekadašnje stanje, kada je 75% udjela prehrane bilo domaće proizvodnje, dok je danas taj udjel tek 25%. Cilj ministarstva, odnosno mene kao predstavnika ministarstva, jeste da se zalažem u vladi Sljemskog kantona da povećamo poticaje u poljoprivrednoj proizvodnji. Ove godine je on nešto malo u odnosu na prošlu godinu povećan za nekih 300.000, dakle sa 200 na 500.000, međutim smatram da to nije dovoljno za kvalitetnu podršku i poticaj poljoprivrednoj proizvodnji. Zadatak je moj da se borim da taj iznos povećamo na barem neki 1 milion.